Odgledali smo zajedno profesor dr. Zoran Kurelić s Fakulteta političkih znanosti Sveučilišta u Zagrebu i ja ovu svježe snimljenu anketu. Dobro jutro, dobrodošli. Kako je podijeljena javnost, pa i profesorska struktura, tako evo i studentska struktura. Smijem li vas odmah pitati na kojoj ste strani, ima li tu uopće strana? Ima, ja sam u sredini, tako da vam precizno odgovorim. Diplomatski odgovor. Možemo se složiti oko toga da problemi nisu samo nastali pokušajem provedbe Bolonje, nego da postoje oni manje vidljivi od prije koji se temelje na netransparentnom možda financiranju, pa korupciji, pa potplati ispita i tako dalje. I sad su se ta dva problema nekako sinergijom pretvorila u jedan mnogo veći. Da, pazite, ima 3 razloga protesta. Prvi razlog protesta je socijalna situacija u kojem dio studenata naprosto ne može više plaćati obrazovanje. Prema tome, u protest se ide onog trenutka kad ljudi naprosto ne mogu nastaviti obrazovanje. To je pravi razlog za protest. Tako se obično ide u političke proteste, mislim. I nije izuzetak ovdje. Drugi razlog je bolonjski proces u Europi, jer je mreža protesta u Njemačkoj nema nikakve veze sa nemogućnosti plaćanja naših šire od Njemačke, naravno u Francuskoj su protesti, bit će u Danskoj i tako dalje. Dakle, radi se o transformaciji europskog obrazovanja koje u različitim zemljama ima različite rezultate, ali niko nije presretan time. I treći razlog za protest je naravno već jedno 15 godina duga inicijativa koja čak nije možda ni evropska, a to je da se obrazovanje ne svede na tržišni, neki odnos, tržišni odnos. Da znanje nije roba. Ne, to ne bih rekao. To su studenti tako nazvali. To je neprecizna formulacija koja je grozna, ali radi se o sljedećem, da ne smiješ omogućiti da se obrazuju samo oni koji imaju novce. I to su 3 naprosto... Zapravo se nalazimo u nekom međuprostoru, mislim složit ćete se, između obrazovanja za sve i takozvanog elitističkog, između druge i treće generacije studija, odnosno fakulteta, organizacije na koje uopće mogu računati fakulteti. Što to znači? Što je budućnost fakulteta i općenito te visokog obrazovanja? Da li su okrenuti menadžmentu? Moraju li se snalaziti na taj način, postati neovisniji o financiranju sa strane države da bi bili što dostupniji studentima? Pazite, to ovisi naravno kako ćemo mi organizirati visoko obrazovanje u Hrvatskoj. Prema tome, fakulteti će biti prisiljeni raditi ono kako će se situacija otvoriti. Ali ono što je bila tradicija prije Bolonje je da je veliku većinu novaca za studij davalo ministarstvo, dakle da se plaćalo iz budžeta i da je postala institucija koja nema nikakve veze sa ovim uvođenjem, kako oni to zovu, neoliberalnih elemenata u obrazovanje, a to je bila institucija plaćanja studija za vlastite potrebe. Dakle, to je nešto što je puno starije od bolonjskog procesa i od bilo čega. Hoće li se ukidati institucija plaćanja za vlastite potrebe ili neće, to je dakle vaše pitanje iza ovoga i ja vam odgovaram, mislim da neće. Dakle, što se tiče financiranja, mislim da će ostati kombinirani model. U prijedlogu zakona o sveučilištu, novog zakona o sveučilištu, da se sveučilište između ostalog financira iz vlastitih sredstava. To znači da sveučilište samo stvara programe koje prodaje građanima. Ako ih prodaje građanima, oni naravno nisu besplatni, mislim. Ali te dvije stvari se mogu pomiriti. Ja mislim da će se morat pomiriti. Dakle, morat će se omogućiti besplatno obrazovanje za najmanje onoliko studenata koliko je potrebno zajednici. A ja mislim da će biti više. Dakle, morat će se odrediti kvote na sve 3 razine, uključujući doktorat. To je izrazito važno. Dakle, ne može se stati sa zahtjevom do doktorata. Dakle, morat će se plaćati doktorati, ali u razumnim kvotama za razumni broj studenata. A onda će se fakulteti imati pravo naprosto raditi program iz kojega će se dodatno financirati. Ili će se totalno opteretiti budžet, što ja ne vjerujem. Kad se već spominjete brojke, one su se drastično promijenile. Dakle, količina ljudi mladih koji studiraju u proteklih 15 godina u Hrvatskoj, kažu neki podaci, za 100% povećane. U Njemačkoj u zadnjih 40 godina sa 250.000 studenata došli smo na 2 milijuna. To je još jedna od neodrživih situacija što se tiče plaćanja. Mogu li studenti onda izboriti ovo što žele? Pazite, ovo što ste rekli je fantastično pitanje, zato što pokazuje zbog čega je uvedena Bolonja uopće. Zbog toga što je stravičan broj studenata ušao u sustav i što obrazovanje traje vječnost. Ako imate 4-godišnju diplomu na kojoj računate da možete imati apsolventsku 5. godinu i onda ako studenti studiraju 7 godina, on uđe sa 18 godina u sustav i izlazi sa 25-26. To je ogroman trošak za roditelje, društvo i sve ostalo. Bolonja je smišljena zbog toga što ogroman broj studenata postoji u Europskoj uniji. Da se skrati proces obrazovanja prije nego što izlaze sa suvislim diplomama na tržište rada. I to je ideja ovog prvog digrija bachelora, kog mi pospješno zovemo bakalar. Dakle, da nakon 3 godine ili 4 godine, jer Bolonja je i 3 i 4, nakon 3 i 4 godine ideš na tržište rada. Tako
otpustiš sustav, dio studenata naprosto makneš iz sustava, a onda drugi ciklus daješ najboljima ili onima koji su talentirani, dok radiju samo ili onima koji će plaćati. Ili onima koji će plaćati, ali to ovisi od sustava do sustava. Ima država u kojima se ne plaća ni na kojoj razini. Što onda možemo reći, u kojem ključnom trenutku je kod nas zapela provedba Bolonje? Je li uopće bila dobro logistički organizirana ili je već... Zapela je u prvom. Dakle, nije ni počela kako treba. Da, zapela je u prvom. Zato što je ideja, dakle, da osposobiš studente da nakon prvog zvanja su dovoljno obrazovani da mogu nešto stvarno raditi. Prema tome, prvo zvanje, to vam je od Sorbone preko Bolonje u svim dokumentima, je apsolutno središnja stvar da se skrati proces obrazovanja tako da bi se moglo ići na tržište rada. Mi nismo osigurali ni u programima ni zakonima da je prvo zvanje zaposlivo. Niti smo napravili programe da možeš reći, evo sad nakon 3 godine anglistike možeš predavati engleski negdje.